sam nikom manje ispisao. Ostao sam tamo u grupu admina. Uzao sam 6 svijeća. Rekao uzao sam 6 svijeća. To je sporo. Ko je mišljenje? Dobro večer, dobri ljudi. Pošto nam je zabranjeno da idemo u hram, tu da palimo svijeće, idemo do druge crkve da zapalimo svijeće, kao što vidite. Hoći snimat skroz, da li tamo je oči? Ne, možda je srbo, a dobro, vamo, ne prvo, probojem da ću snimati. Ajde ti onda tamo nazove sad došlo. Ovaj, ne znam da li želite da snimam live skroz do tamo dok idemo i palimo svijeće ili da prekinem pa da krenem snimat ponovo. Ništa, dijete mrako, šta će nam auto blizu, ne može. Ništa, loće ljudi da snimam. Kad uvati, imaš ti se? Ima i tamo svijeće, valjda. Ali ima i tamo svijeće. Ima, metal, ono da mi malo. Evo, kažu ljudi da bolje da snimam. Idemo dole do crkve pored gradskog mosta. Malo tamo organa. Da zapalimo svijeće, pošto nam je zabranjeno da palimo kod hrama. Neki ljudi su ostali ispred ulaza tamo kod palate, zašto je zabranjeno da stoje kod drugog ulaza. Nije to ščuke, ne, ovo jedno marče, tamo tri marče. Ene ih dole, ne znam da li ih vidite. Ne daju, ali hajte tamo mi podoći. Tu smo, na Davidovom trgu. Nema čula ni da nas prati. A iskreno, znam da gledaju live, tako da... Zato skrenem u gazu, ne znam do koje ide. Pa će me zaustav tamo kad krenem pal. Nakon šta će reći, ne smijete pal svijeće. Mada me nema čula da kažu. Ugotovo ja, znači na ono ne smijem pal svijeće. Vjerovatno. Kao što ste vidjeli, jedinica za podršku stojim odmah blizu
trgam. Ne znam kako da kažem. Treba ići još neko, sad nema ovako nas i malo sam nas. Dvojica. Sjeo, kraj svaki. Ajoj, kraj da vidim, hoće li... Hoće skontati i ide. Eno, već jedan je dalje na... Na pisac mogu šetat. Bulevar. To je nešto malo prekrenut. Prošao kraj nas. Ima upravo neko u tunu djevojku koja nije stala na pješački. Ima li sudarla auto? Ali onaj jedan tamo što je stavio, što je pričao ovaj Mark u ovog ime, nije imao ime u ovdje koje je zavio. Uskoro smo stigli, izvinite što malo duže traje. Ja mora baš stigli. Jel neko naš? Koliko je sati? 9.15. Jel se mogu i od 20? Uskoro će je live dole. Pored hrama, pošto ne smijemo više ispred hrama biti.
nemam. Evo šta ih ide s poslice. Pa nemoj mi reći sam da je zapušao. A tu? Izgleda da je i ova crkva zatvorena, vidit ćemo. Ako je zatvorena, ne znam šta onda. Ništa, kao što vidite i ova crkva je zatvorena, ne može se ući da se zapale svijeće. Šta će? Vidimo se ispred hrama u pola osa. Vidimo se.